sad jubilarna 10. konferencija. Ideja konferencije je da dočaramo trendove, približimo zbivanja na svjetskom tržištu, hrvatskim tvrtkama, Oracle partnerima, Oracle korisnicima, jer imamo osjećaj da nam je primarno dužnost da kroz trendove koje naglašavamo učinimo tržište što konkurentnijim i da kroz nove tehnologije potaknemo što veći val inovativnosti, bilo na strani naših partnera, bilo na strani naših korisnika. Konceptualno, drago mi je da već 10 godina forsiramo format koji vidim da ima jako dobar prijem, a to je da ne predstavljamo naše marketinške slajdove čelnika Oracle koje nam dolaze kao gosti, već se fokusiramo na prave studije slučaja naših korisnika koje redovito molimo svake godine da uz dopuštenje uprava dođu ovdje i svojim riječima ukažu na uspjehe, eventualno malo manje dobre iskustva kroz svoje projekte koje su na neki način prošli, vidjeli poslovne koristi i na taj način pokušavamo ovoj konferenciji dati taj jedan obol da se na licu mjesta čuje ono što je najkorisnije, iskoristi ono što je bilo dobro. Kroz ovo druženje vidite da imamo jako puno gostiju, da se izmijene iskustva i dobra i loša i na taj način radimo promociju našeg djelovanja u Republici Hrvatskoj. Ono što je, zašto je jako bitno poslušati sve ove prezentacije, naročito prezentacije i studije slučaja gostiju izvana je što je digitalna transformacija ušla u svaku poru našeg pa i privatnog i poslovnog života, najčešće toga nismo svjesni. Najbanalniji primjer je koji vidimo i kroz analize i sve ostale pokazatelje je da često poslovni modeli i naše tvrtke ne prepoznaju zapravo da ne poznaju današnjeg korisnika. Naime, tradicionalni korisnici u godinama poput mene nije teško predvidjeti njihove navike, običaje i sljedeće poteze. Međutim, takozvana generacija Y, godišnje od 1980 na ovamo, su u velikoj mjeri nepoznanica zbog svog nepredvidivog ponašanja. Najčešće nisu lojalni ni tvrtkama u kojima rade, nisu lojalni brendovima od koje kupuju, na socijalnim mrežama stvaraju svoj mindset u smislu da gledaju što njihove kolege i one koje slijede, što uzimaju, s čime se bave, kako mišljenje dijele i na temelju toga donese svoje zaključke koje tradicionalnim poslovnim modelima nisu predvidljivi. Najbanalniji slučajevi su koje volim istaknuti najobičnije kupovanje u trgovinama. Tradicionalni korisnik poput mene, otprilike znam gdje ću, moje odijelo je veličina 114, znam ulice, trgovine u kojima kupujem, dok generacija Y svoje istraživanje radi kroz društvene mreže na kojima se družim. Redovito je dobro informiran gdje se to može kupiti, još bolje informiran gdje je najniža cijena njegovog proizvoda i nepogrešivo ide na adresu na kojoj će naći taj proizvod ili još gore za neke da to naruči i online. Tako da zapravo više tvrtki koje se bave recimo maloprodajom, koje sam objasnio od studiju slučaja, zapravo ga i ne vide i zapravo ne sjećaju što se događa. Primjer radi ovog trenutka, mislim da maloprodaja je naročito u konfekcijskom segmentu bilježi strašan pad upravo zbog digitalne transformacije koju nisu prepoznali na vrijeme i to su priče koje dobro čuti, ne bili spriječili, a ne budete bolje spriječiti nego liječiti. Vrlo veliko mi zadovoljstvo što smo dobili na plenarnom dijelu dobre predavače. Gospodin Duncan Hervey koji je imao vrlo interesantnu prezentaciju i dosta slučajeva vezanih za britansko i okolna tržišta. Potom izuzetno mi drago Olga Rumljoti, naša regionalna direktorica koja nam se uspjela pridružiti na temu isto digitalne transformacije. Scott Wilson, također na temu i cloud izazovi koji nam se na tom putu nalaze, ali još nadam se bi se zahvalio i pohvalio predavače gospođu Salomon iz Privredne banke Zagreb koja je prezentirala na jedan krasan način projekt koji su nedavno završili konkretno prije 3 mjeseca, dakle Real Time Decision, i naravno gospodin Nenad Bakić koji je predstavio, ja ne znam po koji put, pokret i sve aktivnosti kojima se bavi, tako da mi je drago da se danas ovdje pojavio, a mi ćemo ga sa našim nekim dodatnim aktivnostima podržati u njegovoj inicijativi i toplo se nadam da ćemo danas skupiti dovoljno novaca za još dosta robota za nekoliko škola.